Ovoga je na Arapskom poluotoku. Iako je osvajao trofeje i primao priznanja za najboljeg trenera u zemljama u kojima je radio, sve ove godine živio je u popriličnoj medijskoj izolaciji. Riječ je o Zlatku Daliću, a s njim je povodom osvajanja naslova prvaka Ujedinjenih Arapskih Emirata sa Lajinom ekskluzivno za Dnevnik Nove TV razgovarao Željko Vela. Pa, dobrodošli u ovaj svijet. Zaista mi je drago vas vidjeti ovdje. Jest takav naš trenerski posao. Ja sam došao tu prije 4 godine kao trener no name, krenuo iz maloga kluba, napravio rezultate, nešto sa svojim radom uspio pokrenuti ovdje. Došao u Alain zadnju godinu dana, evo sad danas slavim titulu šampiona, titulu prvaka. Ovo je moja prva titula prvaka kao trenera. 4. trofej, ali ovo je moj najduži trofej, jer je ovo ipak liga koju smo osvojili nakon godinu dana rada. Ovo je najbolji klub u Emiratima, klub sa najviše trofeja. Ovo je najnogometniji grad gdje ljudi vole nogomet i zaista ulažu puno nogomet, a s druge strane vlasnici kluba su vladajuća familija u državi. A imaš i emiratskog Mesija. Da, on je najveća zvijezda kluba, Omar Abdulrahman, najveći znalac, veliki potencijal i sigurno može biti velikom klubu u Europi. Njega zovu da je on ovdje Messi, njihov Messi. I nije on daleko od toga, naravno da nije na nivou Mesija, ali je vrlo blizu i igrač velikog, velikog potencijala, velikog talenta. I ja se nadam će jedan doći u Europu i pokazati svoje znanje u Europi. A početak prije tih 4 godine bio je duboko u pustinji u Saudijskoj Arabiji, puno manje glamurozno nego danas. Pa sad kad se bude gledao vaš prilog i ovaj stadion, svi će reći wow, super, lijepo, ali nitko ne zna gdje sam ja počeo u ovom svijetu, gdje sam radio prve 2 godine i mi smo na takvome glasu, na cijeni da ne možemo dobiti veliki kup u početku, nego moramo raditi u malome klubu i na rezultat. Sve što sam napravio, sam napravio sa svojom kvalitetom, svojim radom, svojim poštenijim odnosom, pristupom i samo mogu biti presretan. Nakon 4-5 godina u ovom dijelu svijeta, prava vas je adresa za odgovor na pitanje koje su specifičnosti nogometa ovdje u odnosu na onaj evropski koji mi svi gledamo? Ovdje moraš biti sve, ne samo trener, i psiholog, i prijatelj, i roditelj, i brat s ovim igračima, tu malo drugačiji svijet. I zaista, ako hoćeš uspjeh, ako hoćeš rezultat, moraš biti jako fleksibilan. Ne možeš gledati samo jednostrano, ne možeš gledati samo u jednom smjeru i biti strog, biti sa nekim galamom, sa vikom, napraviti autoritet. Oni cijene tvoje znanje, to je taj autoritet, moraš ih poštovati, moraš ih respektirati, jednostavno moraš shvatiti da ti ne možeš njih promijeniti. Otvorio si vrata hrvatskim stručnjacima, ne samo u ovom klubu, nego u cijelom ovom, u državi i u ovom dijelu svijeta. Pa ja sam ponosan jer sam prvak sa mojom ekipom, ali sam tako isto ponosan jer sam pomogao Hrvatima, jer sam pomogao ljudima da dođu tu i to je moj veliki uspjeh, moj veliki, veliki rezultat, jer ne gledam samo nogometne stvari, gledam ove druge stvari da omogućiš, otvoriš vrata drugima i daš prostora i to je moj veliki uspjeh.